Osjećam se jako loše, zar je stvarno potrebno svaki dan prolazi to? Nepotrebne stranice, već ću zaboravit sve. Čim odavdje plovim van, tek onda počinje dan. Zar mi ono stvarno treba, meni se stvarno ne da. Biti ovdje sada, gdje tišina vlada i hladni pogledi. Možda bismo mogli konačno pobjeći. Sve što gledam do zvona, stare daske sa plafona ili prazne stranice i ne mogu spasit se. Sada me preuzima, možda nešto bolje ima. Na mojem mobitelu, ja ne želim biti tu. Za mi ovo stvarno treba, meni se stvarno ne da. Biti ovdje sada, gdje tišina vlada i hladni pogledi. Možda bismo mogli konačno pobjeći. Možda bismo mogli konačno pobjeći.